U organizaciji Centra za certificiranje halal kvalitete pri Islamskoj zajednici u Hrvatskoj u sportskoj dvorani Marina Cvetković u Opatiji do 4. studenog održava se najvažniji ovogodišnji kongres o halal tržištu u svijetu nakon Singapura i Indije u Hrvatskoj World Halal Day. Riječ je o jedinstvenom događaju koji po prvi put objedinjuje halal tržište, halal turizam i islamsko bankarstvo i financije. Halal predstavlja jedan stil življenja kompletno, dakle od rođenja do smrti, jasno definira pravila kojih se trebate pridržavati da biste na halal način mogli živjeti, tako da on nije samo hrana. Najčešće se naravno govori o hrani, ali on je osnovna ljudska potreba, ali halal je sve prisutniji u turizmu, u bankarstvu, u financijama i zapravo u svakim granama i dijelu ljudskog života. Na kongresu sudjeluje više od 40 stručnjaka iz područja halala, a okupili su se proizvođači, pružatelji usluga, znanstvene i istraživačke, profitne i neprofitne organizacije, zdravstvene i farmaceutske ustanove te sudionici financijskog tržišta. A što halal znači u turizmu? Za turizam, dakle, on znači prilagođavanje određenim potrebama gostiju koji znaju što halal predstavlja. Recimo, konkretno u hotelu, dakle, se osiguravaju potrebne dijelovi kako bi se mogla izvršiti molitva. Dakle, u sobama se stavlja srđada, Kur'an, tespih, iz minibara se izbacuje alkohol, priprema se halal hrana. Podravka ima više od 130 certificiranih halal proizvoda. Certificirani su i od strane ESME, koje distribuiraju u Ujedinjenim Arapskim Emiratima i drugim islamskim zemljama. Ono što je važno, dakle, tržište samo po sebi je veliko i drugo, tržište je rastuće. Dakle, već je veliki broj stanovnika ili rastući je broj stanovnika i mlada je populacija. Dakle, sve ono što u Evropi ne možemo u ovom trenutku naći, jer Evropa stari i smanjuje se broj stanovnika. Ali da biste prodavali dolje, morate imati halal certifikat, što je dio nekakve naše tradicije unutar Podravke. Prvi dan kongresa posvećen je temi halal tržišta, a iduća dva govorit će se o halal turizmu, islamskom bankarstvu i financijama, po prvi put u Hrvatskoj, a cilj je privući svježi kapital i investicije. Mi za sada imamo 65 proizvođača s certificiranim halal proizvodima, 15 hotela, 10 restorana, 7 turističkih agencija te jednu zagrebačku osnovnu školu. Tržište halal proizvoda i usluga već sada u svijetu dosiže ukupnu vrijednost od 2 trilijuna američkih dolara godišnje. Mnogobrojnim uzvanicima, među kojima su bili ministri gospodarstva Ujedinjenih Arapskih Emirata i Turske, danas se obratila i otvorila kongres hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović. Svjetsko halal tržište snažno se širi i razvija. U proteklih nekoliko godina po stopama višim od 30%. Potencijali koje nudi ovo tržište iznimno su veliki i nema sumnje da će i u budućnosti snažno pridonositi razvoju svjetske ekonomije. Predsjednica je izrazila nadu da će i dalje islamska zajednica u Hrvatskoj otvarati hrvatskim tvrtkama vrata u islamskom svijetu. Vjera u velikoj mjeri određuje našu kulturu života. Uvjerena sam da otvorenošću i ovim sastavnicama islamske tradicije vezanim za halal pridonosimo snaženju osjećaja međusobnog poštovanja i prihvaćanja te učvršćivanju zajedništva. Zemlja partner je Turska, a Svjetski halal dan u Opatiji ujedno je i dio obilježavanja 100-godišnjice institucionalnog priznavanja islama u regiji. Centar za certificiranje halal kvalitete pri Islamskoj zajednici u Hrvatskoj danas je donirao 20.000 kuna društvu Naša djeca Opatija.